Izgrađena i puštena u promet 30. svibnja 80. godine, Zračna luka Osijek ove godine slavi 35 godina postojanja. U svojim počecima figurirala je kao luka kojoj će gravitirati stanovništvo istočne Hrvatske i susjednih zemalja, ali velike su nade polagane i u kargo prijevoz. Onda je došao rat, nakon njega je uslijedila opća nebriga osnivača i vlasnika, da bi Zračna luka priliku za novi početak dobila prije 2 godine. Ovako je to izgledalo prije točno 35 godina. Grad Osijek je te 1980. pored cestovnog, željezničkog i riječnog postao središte i zračnog prometa istočne Hrvatske. Izgradnja zračne luke koštala je današnjih 17 milijuna eura s godišnjim kapacitetom 200 tisuća putnika, prijemnom zgradom i kargo terminalom. No velika očekivanja brzo su pala u vodu. I rat nas je zatekao i, možemo to tako reći, i nekakva nebriga vlasnika i ignoriranje nacionalne aviokompanije. Međutim, sve smo to prebrodili, pokazali smo da smo ustrajni, da smo uporni, sad je situacija puno bolja. Preporod Zračne luke Osijek započeo je prije 2 godine, a kritičare i skeptike, kojih je bilo, danas razuvjeravaju brojke. 2014. godine porast putnika u odnosu na 2013. iznosio je čak 800%. Preko 28 tisuća putnika, jednu međunarodnu liniju za London, četiri domaće destinacije na koje smo letjeli, znači Zagreb, Rijeka, Split i Dubrovnik, gotovo 2000 zrakoplovnih operacija imali smo prošle godine. Ove godine sa porastom, sa proširenjem te naše mreže destinacija na njemačke destinacije očekujemo obaranje rekorda aerodroma iz 86. godine, znači preko 40 tisuća putnika. I na putu je da postane samoodrživa. Prijašnjih je godina zračna luka u ogromnoj mjeri ovisila o subvencijama države, županije i grada, a danas svojom djelatnošću pokriva 50% ukupnih troškova. Imamo tu i turista, imamo poslovnih putnika, imamo posjeta prijateljima, rodbini. Zanimljivo je da je naše istraživanje pokazalo da je na letovima Ryanaira iz Londona i za London je bilo oko 30%, prošle godine 30% britanskih državljana. Ove godine taj broj Britanaca i raste. Većinom se radi o turistima kojima treba nešto i ponuditi, a tu najveću ulogu treba odigrati lokalna samouprava. Dalmacija ima sunce i more, a istočna Hrvatska... Mi moramo imati upravo tu sinergiju između urbanog i ovog prirodnog fenomena kao što je Kopački rit, ali ići dalje u određenu mikroregiju gdje je povezivanje, upravo umrežavanje kvalitetnih sadržaja u drugim gradovima, u drugim državama je ono što i treba biti prioritet zračne luke i svih turista koji će doći u ovo područje. Nije pogrešno reći kako Zračna luka Osijek ove godine slavi 35. ali i drugi rođendan, pa nam ne ostaje ništa drugo do poželjeti sve najbolje u novom životu.